Dobro jutro iz Rijeke. Jesu tropski su uvjeti i danas je odlično u Rijeci. Evo, prvi put nakon nekoliko dana mogu reći da se ne smrzavam na ovom prvom javljanju. Mi smo se mirno probudili i ovoga jutra u dežurnim službama kažu lijepa, ugodna noć iza nas. A vjernici Srpske pravoslavne crkve obilježavaju Božić prema julijanskom kalendaru. Sveta liturgija je danas u hramu Svetoga Nikole, počinje u 9 sati ujutro, a večernje bogosluženje u 18 sati. Ne znam da li se sjećate, pričali smo o tome već u emisiji, akcija koja se zvala Pogurajmo Bibliobus. Čini se kako je zajednica ga itekako dobro progurala. Naime, o čemu se radi? Gradska knjižnica Rijeka objavila je natječaj za nabavu novoga kombi vozila. Natječaj ostaje otvoren do 20. siječnja, tako da bi već u veljači mogli znati koje novo kombi vozilo će postati novi gradski bibliobus. Time će zapravo biti i nastavljen kontinuitet koji traje još od davne 1969. godine. Evo, mogu napomenuti i to da je Rijeka sa ovom službom bila prva u bivšoj državi. A riječki mališani ovo zimsko ferije mogu provesti svakako zanimljivo i to u Centru za tehničku kulturu. Danas počinju razne zanimljive radionice od obrade fotografija, pa malo će učiti kako se ponašati na internetu, moći će naravno i snimati kratke filmove. Ono što je zgodno, u tim radionicama mogu sudjelovati i njihovi roditelji, a programi su apsolutno za sve besplatni. Znači, zanimljivo, osim ovih aktivnosti koje mogu raditi u Rijeci poput klizališta ili otići na Platak, eto, mogu sada ići i u Centar za tehničku kulturu. Toliko za sada u našem prvom javljanju. Mi sada sjedemo u auto i krećemo put Žejana. Jel, evo, polako ali sigurno, na području Kvarnera počinje i petogodišnje doba. Dobro jutro još jednom. Eto, odmah na početku promjena plana. Nismo u Žejanama, kao što smo rekli. Otišli smo još malo dalje, do Muna. Zašto? Jer ovdje fešta od sinoć još traje. Naime, munski zvončari su počeli zvoniti u ponoć na Sveta tri kralja. I eto tako, službeno ovdje na području Kvarnera počelo je petogodišnje doba. A zašto u Munama se zvoni ranije, a ne primjerice kada se oglasi Antonski rog kao na području Halubija? Evo, upravo sada ćemo doznati. Ivane, dobro jutro. Jesmo umorni od sinoć? Dobro jutro. Baš smo umorni, evo, iskreno. I se dobro zvonilo noćas u ponoć? Je, zvonilo se po običaju. Mi napravimo, znači, krug po velikim i malim Munama i tamo ispred doma dok objesimo tog pusta i tako. A kako se ono zove pust ove godine? Pa ne znam da li je primjereno, ali mislim da je Kito na Lindi. Dobro je. Zašto zvonite vi ranije? Obično krene nekako pust kada se čuje Antonski rog, ovdje ipak ranije. Pa kod nas ti rogovi nemaju baš neko značenje. Mi, znači, krenemo sa zvonjamom kada završe, znači, Božićni blagdani, znači kad završe, znači, tri kralja, sa 6. na 7. mi krenemo sa našom tradicijskom zvonjama. Inače, koliko vas je u društvu, po čemu su munski zvončari drugačiji osim po zvonjavi? Pa u društvu nas ima 50-ak, ali pusno društvo Mune sadrži, znači, zvončare, djevojke u tradicionalnim munskim nošnjama, nosače, barilice, znači to su, znači, bačica sa vinom, jer... Da bude toplo? Tako je, jer je taj put dosta mukotrpan i težak. I trenutno nas pretežno ide okolo 30-ak i tako se zabavljamo po tim karnevalskim gostovanjima i tako. Još po nečemu su zvončari u Munama drugačiji, po njihovoj zvonjevi. Željko, kako i drugačije zvonite od ostalih? Pa zvonimo drugčije, ne znam, imamo drugčiji moć, što bi se reklo. Uh-huh. Znači, zvonimo gore dole i, znači, moramo biti usklađeni kad zvonimo. To je koreografija? Ma nije koreografija, nego taj bitan je taj ritam koji se ulovi, znači, zazvoniti, da se pogodi taj ritam. A da li su usklađeni ovom petom godišnjem dobu i što su sve pripremili ovdje? Marina Kalčić-Grlaš, zna što nas čeka u pusnom dobu u vašem kraju? Čeka nas, koji uvijek, široka paleta razno raznih događanja. Evo, počelo je već na Sveta tri kralja. Zatim slijedi Antonija, početak pusta na ovom drugom dijelu općine, izbor za najpusnu divojku, festival pusne hrani, zvončarska smotra, pusni vremeplov i svakako ono najznačajnije, najljepše, to je tradicija. To su tradicionalni pohodi zvončara koji se mahom odvijaju nedjeljom i subotom i ono
Najžešće to je na pust Nipon, dejaki na pust, zato koristim priliku da svih pozovem da malo traje, znači 17. je sve gotovo, 18.2. pali se pusta, pa budite s nami, uživajte ovih mjesec dana i živio pust! Evo, iskoristite još ovih mjesec dana koji su ispred nas, dođite i u naš kraj, uživajte u pustnim tancima i svima onome što su maškare ove godine pripremili. A sada za kraj, za svih vas koji gledate Dobro jutro, kako munci zvone, ajmo! Idemo, idemo!